Mnogobrojnoj obitelji Željka Boškovića iz Požege svaka pomoć dobro dođe, jer ni on ni supruga nisu zaposleni. Od 11 djece, 8 njih su školarci, a svima njima treba osigurati barem minimalne uvjete za život. Znate kako je to, velike su troškovi, velike režije, sve to skupo, živim na 5. katu. Mnogo mi znači to drva, stvarno bih da bez ovoga teško bi. Puno mi znači, ali ja imam ovu curcu, ja samo hrana sa majka, plaćam stan privatno 800 kuna i za mene puno znači. Niđe, živimo od pomoći 1200 kuna. Uručujući novac za ogrjev, požeški je gradonačelnik najavio realizaciju drugih socijalnih projekata za najugroženije obitelji, ali i druge kategorije kojima je pomoć potrebna. Mi ćemo i u narednom razdoblju da kako stvarati nove prostore za socijalni program i proširenje broja korisnika. Proširenje broja korisnika ne mora značiti lošiji standard građana, već u stvari, kad je u pitanju grad Požega, znači veća briga grada za svoje stanovnike i proširivanje određenih prava. Tako će roditelji učenika drugih razreda osnovnih škola s područja grada i prigradskih naselja dobiti novac za knjige, a veća će skrb biti posvećena i djeci s posebnim potrebama.